autonomija s Austrijom i pobjede nad Španjolskom, hrvatski rukometaši uskoro traže i pobjedu nad Rumunjskom, kako bi na prvom mjestu zatvorili prvi krug europskog prvenstva u Njemačkoj. Crveno-bijele kockice i danas u preplavi Mannheim na tribinama se očekuje 8000 grlinih navijača koji će davati vjetar u leđa hrvatskoj reprezentaciji. Doduše, oslabljeno je za jednog od najboljih igrača Ivana Martinovića, za kojeg je prvenstvo gotovo. Prvi je put od ozljede ramena jutros, nakon liječničkog pregleda, stao pred kamere i otkrio što dalje. Bilo je jako teško ova zadnja dva dana, to se prihvatiti kako je, ali je obitelj bila uz mene, cijela ekipa je bila uz mene. Pomogli su mi dosta, ali evo tu sam još večeras, gledam utakmicu, navijaču. Ali evo, sad je malo mi je lakše. Sad trenutno nemam bol. Jedino ako sad radim koji pokret me boli, ali ovako je okej. Bio sam i ujutru danas kod specijalista za rame i na kraju je pala odluka da ipak ne mora na operaciju, što mi puno znači. Znači, neću izgubiti pola godine. Sad su rekli da mjesec, dva, treba na rehabilitaciju i evo, ako Bog da, bit ću spreman za mjesec i pol dana. A uživo sad odlazimo u Njemačku, u našoj Maji Oštroflis. Majo, je li krenulo zagrijavanje navijača za tribine? Da, krenulo, evo, veći broj navijača upravo pristiže ovdje u službenu fan zonu SAP arenu. To je prostor, naravno, unutar arene gdje se hrvatski navijači okupljaju prije svake utakmice, tako i ove. Znamo što nas čeka, Hrvatska, Rumunjska, Hrvatska je izraziti favorit u toj utakmici, ako Rumunji dugih 27 godina nisu bili na europskom prvenstvu. Međutim, ako bi sve trebalo, sve bi trebalo biti dobro, odnosno ako sve prođe kako treba, je Hrvatska pobjedi Rumunjsku, kasnije Španjolska, Austriju, tu sljedeću fazu natjecanja Köln ćemo imati maksimalan broj bodova. Naravno, čeka nas teška utakmica, na tribinama će sve to gledati i pratiti, ali i navijati 7 do 8 tisuća hrvatskih navijača koji naravno vjeruju u pobjedu. Evo što su nam neki od njih i rekli. Bili smo protiv Španjolske. Dobro, nažalost, ovu zadnju nismo mogli, ali sad smo došli na pojačama. Bili smo da ide bez nas ovdje, tako da smo morali sad doći. Pa ne, nismo mogli. Prvi put, nisam mogao karte da uzmem. Prijatelj, sin i radni kolega, on je Rumun, pa on je s nama došao isto. Došli ste ga malo pokazati kako se to radi. Da, došli smo da vam pokažemo kako se igra rukomet. Zadovoljan sam. Jedino me eto malo žao što se Martinović povrijedio, a očekujem ništa drugo nego pobjedu. Hvala Maji, koja će nam se i dalje iz Njemačke uključivati tijekom dana u program RTL-a. A nakon odrađenog posljednjeg treninga uoči Rumunjske, Hrvatska se s manjim problemima okreće zadnjoj utakmici grupne faze. Jedini reprezentativac pod upitnikom za večer.